Predškolska ustanova Dječji vrtić Medulin usprkos pandemiji uz određene prilagodbe zbog epidemioloških mjera radi na svim planiranim aktivnostima i projektima. Naglasak je, kaže ravnateljica Severka Verbanac, na kretanju i boravku na otvorenom, što pridonosi aktualnom zdravstvenom stanju. Protekle godine Dječji vrtić Medulin trebao je proslaviti 25. obljetnicu samostalnog djelovanja, međutim, zbog pojave pandemije sve je odgođeno za ovu godinu. I evo sada malo po malo nastojimo uhvatiti s tim korak i vjerujemo da će i ove mjere tijekom 2021. popustiti i da ćemo svi ostati koliko toliko zdravi, da ćemo evo takve nekakve manifestacije koje su bile planirale moći realizirati krajem ove kalendarske godine, dakle 21. A da bismo sve to postigli, evo upravo su u tijeku aktivnosti sa djecom koje zapravo želimo zabilježiti u jedan trajni i dugoročni materijal. U tijeku su i pripreme projekta Čitanje od najstarije dobi, koje će se provoditi zajedno s općinom Medulin. Jedna od ideja koja se sprema bila bi da djeci i nonićima zapravo ponudimo da zajedno nekako uče osnove digitalne pismenosti, da zajedno s djecom izrađujemo knjige i materijale, da zapravo činimo sve ono što utječe na razvoj rane pismenosti kod djece. Tako da će se velik dio aktivnosti usmjeravati u tom smjeru. Osobito će taj dio posla biti zastupljen u objektima u Premanturi, Vinkuranu i Pomeru. Dječji vrtić Medulin uključit će se i u aktivnosti oko izbora najstarije Medulinke Ladonje s Medulinske place za titulu Europskog stabla godine, nakon što je lani proglašena Hrvatskim stablom godine. Obzirom da idemo u daljnje natjecanje, i vrtić se pridružio toj ideji i dakle razrađuju se aktivnosti vezano upravo uz Ladonju na Medulinskoj placi, koje se sad provode u skupinama u zgradi u Medulinu. Ravnateljica je najavila da su u ovoj godini planirana i daljnja ulaganja u objekte ustanove, pa je tako za 10 dana predviđen početak radova na ogradnom zidu i ulazu u dječji vrtić Vinkuran, koji je lani u potpunosti rekonstruiran, te rekonstrukcija fasade i starog kamenog zida dječjeg vrtića Premantura.